čuli ste jučer gospodina Pukanića, pretpostavljam, znate da je bio veoma kritičan prema vama. Što biste mu mogli odgovoriti? Mislim da ste izabrali krivi opis situacije. Ono nije bila kritika, ono je bilo psovanje, ali dobro, ja potpuno razumijem njegovo raspoloženje. Kako ćete danas reagirati ovdje ispred psihijatrijske bolnice? Nama je ključno da zaštitimo gospođu Pukanić i sve ćemo učiniti po njezinim željama. Ne? Tu ima raznih mogućnosti, pravnih i drugih, vidjet ćemo, teško je reći u ovom trenutku. Eventualne prijave protiv koga bi došle u obzir? To je mogućnost, ali mislim da je prerano reći. Sačekajte malo, ja mislim da ćemo pokušati organizirati jednu kratku presicu sa gospođom Pukanić, ako ona to dopusti. Ako ne, bojim se da ćete samo moći ćete pozdraviti, što nije mala stvar poslije ovog tjedna. A šta mislite, ko je najviše zakazao u ovom slučaju? Čitav niz službenih instanci. Jasno je da je ta hospitalizacija bila nepotrebna, prema tome sve što je dovelo do te hospitalizacije je krajnje upitno. Zato čekamo sa velikim očekivanjem zapravo ishod internih razmišljanja raznih ustanova. Ono što će saborski odbori reći u cijeloj stvari, ono što će policija morati reći. Prema tome, stvar nije gotova. Jedno klupko će se sigurno morati odmotati. I to je vrlo važno, ne samo za ovaj konkretni slučaj, nego općenito za slične situacije u Hrvatskoj. A što kažete na optužbe gospodina Pukanića da vi to radite zato što ga mrzite? Mislim da to ne stoji, ali nema nikakve potrebe da to naglašava. Mislim da je to svakom objektivnom promatraču posve jasno. Nikakvih problema ja nemam sa gospodinom Pukanićem. I zapravo on mene ne zanima. Mene zanima gospođa Pukanić. Pa gospođa Pukanić se vraća u svoj stan sada, na adresu koju dijeli sa gospodinom Pukanićem. To još ne znam. Zbog čuvanja dostojanstva svakog bolesnika, da ne bi bilo ugroženo, zato i govorim da se maknete odavde, da to ne snimate. Upravo zbog toga govorim. Da, recite. Može, kako ne? Ne, prvo ću istirati novinare vani, pa ću da soba da pače. Nećete istirati novinare. Kako neću istirati novinare, pa ovo je... Ajmo se dogovoriti kako da riješimo ovaj... Ne, ali vrlo je važno da ja, gospodine Banac, vrlo da pače, ja ću s vama razgovarati da pače, drago mi je da razgovaram, ali ću, ovo je vrlo važno da novinari. Da vam samo jedan podatak kažem. Kada je donešen zakon o zaštiti osoba s duševnim smetnjama, odavde smo napravili edukaciju u ovoj bolnici svih psihijatara iz Hrvatske, onda smo ovdje praktički, odavde smo učili sve one kako se treba postupati. I mi smo tako postupali. Kući. Treba i nam ključevi. Gospođa te treba, nego šta. Evo.